Nova parlamentarna većina gotovo je uvjerena da će novi saziv vijeća ministara i dobiti podršku. Ja sam sasvim siguran da neće biti problema, nemam šta misliti. Ja vam mogu odgovorno reći da će poslanici SNSD-a podržati novi saziv savjeta ministara i da će biti izabran novi savjet ministara u skladu sa svim dogovorima naših lidera. Opozicija kako iz Republike Srpske, tako i iz Federacije saglasna je da neće dati podršku novom sazivu vijeća ministara. Podršku neće dati ni bivši članovi Osmorke, NES i Pokret za nove generacije. Problematizirat će na sjednici, kako su rekli, kompetentnost pojedinih ministara, kao i NATO put oko kojeg nisu jasno definisani stavovi nove parlamentarne većine. Nisam dobio odgovor na direktno postavljeno pitanje koji je po mom sudu zadovoljavajući, a pitanje je bilo da li će se poštivati član 84 zakona odbrani kojim je definisana obaveza Bosne i Hercegovine za ulazak u NATO put, u NATO savez, a ne da je to stvar političkog konsenzusa kako je gospođa Krišto prilikom svog ekspozea i prezentovala. Pozivam te delegate iz probosanskog bloka da ne budu u tom dijelu te većine koja će podržati gospodina Nešća, koji izgleda ima zadatak da upropasti Ministarstvo sigurnosti. Iznijet ćemo sve one stavove stranke demokratske akcije, odnosno naši zastupnici će problematizirati prije svega kompetentnost mnogih ministara, čast izuzecima, ali u manjini su ti izuzeci. Ne vjerujem da će se bilo što novo desiti. U predstavničkom domu postoji većina, to je jasno izraženo i jučer prilikom glasanja na sjednici Komisije za pripremu izbora vijeća ministara. Narodni evropski savez, odnosno ja sam bio protiv davanja preporuke predstavničkom domu za izglasavanje novog saziva ministara i u skladu s tim ću i sutra glasati, odnosno neću podržati novi saziv vijeća ministara. Prvi pravi test za HDZ, BiH, SNSD i šestorku pokazat će upravo sjednice zastupničkog doma. Šta će presuditi, kompromis ili konflikt, a možda i nešto potpuno treće.